Znate što Taskoru čini stvarno posebnom? Svaki naš korisnik dobiva vlastitu instancu sustava, vlastitu domenu, vlastito izdanje koda i vlastitu bazu podataka. To znači apsolutnu neovisnost. Pad jednog sustava ne utječe ni na jedan drugi. Vaša stranica, vaši podaci, vaša brzina. Samo vaši i ni s kim se ne dijele. Uz potpunu izolaciju implementirane su sve vodeće industrijske sigurnosne mjere. SSL enkripcija na svim vezama, skrivena polja u formama koja hvataju automatske napade robota, ograničenje broja pokušaja, napredne zaštite od SQL injekcija i cross-site napada. Sve što očekujete od ozbiljnog poslovnog sustava uključeno je i radi u pozadini bez da išta morate dodatno podešavati. A povrh svega toga imamo još jednu dodatnu mjeru obrane o kojoj ću vam sada govoriti. Ako netko pokuša otvoriti vaš sustav bez autorizacije, dobiva ovakvo upozorenje. Ovo je upravo ta dodatna mjera. Naš sustav nema javno dostupan link za prijavu. Ne postoji standardna putanja koju napadač može pogoditi ili pronaći. Naša filozofija je jednostavna. Ako napadač ne zna gdje kucati, puno je teže ciljati sustav. A kako izgleda prijava kad dobijete svoj tajni link? Ne može biti jednostavnije. Otvorite link koji smo vam poslali i unesete pristupne podatke koje ste dobili. Imate pravo na 3 pokušaja. Nakon 3 netočne prijave, vaša IP adresa se trajno blokira i više ne možete pristupiti aplikaciji bez intervencije naše podrške. Još jedan zid obrane, mali broj pokušaja i stvarna posljedica kod greške. Ista pravila vrijede za web administraciju. Nitko se ne može prijaviti direktno na standardnu admin točku. Svaki pokušaj rezultira istim upozorenjem i isto troši broj pokušaja. Web administracija ima svoju zasebnu tajnu putanju koju dobijete prilikom prve registracije. A kad imate pravi link, prijava u web administraciju izgleda ovako. Unesete pristupne podatke i ulazite u cijelu web administraciju svoje stranice. Ista pravila, 3 pokušaja vrijede i ovdje. 2 strane sustava, ista sigurnost, isti princip. I za kraj, još jedan važan sloj sigurnosti. Svaka baza podataka se automatski bekupira, svaki dan. Ne samo lokalno, na serveru gdje sustav radi, nego i na udaljenim zasebnim serverima. Ako se bilo što dogodi, vaši podaci su sigurni, uvijek obnovljivi i uvijek dostupni. Taskora nije samo poslovni sustav. Taskora je ekstra siguran proizvod, izoliran, enkriptiran, zaštićen na svakoj razini. Ne zaboravite pratiti naš kanal za najnovije informacije i nadogradnje sustava. U sljedećem videu pokazujem pregled glavne nadzorne ploče. Hvala što gledate, vidimo se u sljedećem videu.